Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, svoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme prolazio je Isus subotom kroz usjeve. Učenici su njegovi ogladnjali, te počeli trgati klasje i jesti. Vidjevši to, farizeji mu rekoše: Gle, učenici tvoji čine što nije dopušteno činiti subotom. On im reče: Niste li čitali što učini David kad ogladne on i njegovi pratioci? Kako uđe u dom Božji, te pojedeše prinesene kruhove, a to ne bijaše slobodno jesti ni njemu, ni njegovim pratiocima, nego samo svećenicima. Ili zar niste čitali u zakonu da subotom svećenici u hramu krše subotu, a bez krivnje su? A velim vam, veće od hrama jest ovdje. I kada biste razumjeli što ono znači milosrđe mi je milo, a ne žrtva, ne biste osudili one nekrive. Ta sin čovječi gospodar je subote. Hvaljeni si Marija, dragi brate, draga sestro, pozdrav, Božji blagoslov, dobrodošao pod još jednu smokvu. U današnjem evanđelju Gospodin jasno govori da je ovdje nešto više od hrama. Reći tako nešto u Starom Zavjetu, to je nezamislivo, gotovo svetogrdno, da bi neki čovjek zamijenio hram židovski koji je toliko svet i važan za Židove, mjesto na kojem Jahve na osobit način prebiva i slično. Isus kaže ovdje nešto veće od hrama. On koji je čovjek, koji je odrastao u kontekstu Galileje, koji je radio obične ljudske poslove, pomagao Svetom Josipu sa stolarijom, sa drvodjelskim zanatom i slično, da bi takva jedna osoba rekla da je ona nešto više od hrama. Veće od hrama za Židove je nešto nezamislivo. Isus to govori. I upravo je on novi hram. Isus koji je osnovao svoju crkvu, koja je po svom svijetu, koja je zamijenila starozavjetni židovski hram. Od sada se možemo klanjati Bogu u duhu i istini gdje god jesmo. I Krist je osnovao svoju crkvu koja je diljem svijeta prisutna i tu mu se klanjamo. On sam jest hram, on sam jest žrtva koja nas pere od naših grijeha i omogućuje nam pristup Otcu. I naše tijelo postaje hram Duha Svetoga. Po Kristu koji jest žrtva i svećenik i oltar i hram i koji nas oslobađa i daje nam pristup Otcu, mi postajemo hram Duha Svetoga. Imamo dakle pristup Bogu Otcu po Isusu Kristu u Duhu Svetome. On koji jest više od hrama, koji je postao novi hram, nas čini hramom Duha Svetoga. I ako smo Duhu Božjem otvoreni, nećemo upadati u krajnosti, bilo da robujemo samo izvanjskom zakonu poput farizeja i mislimo da samo zbog činjenja izvanjskog zakona stječemo spasenje ili ne znam ti nija koje zasluge i pravednost. To je velika opasnost u kojoj nažalost i danas mnogi upadaju, da žele imati izvanjsku pobožnost, činiti samo izvanjsku formu bez da im se srce mijenja i misle ako čine neke postove, žrtve izvanjski i slijede strogu formu da će biti spašeni, da je sve u redu, da su pravedni i da su bolji od onih koji to izvanjski ne čine. Evo, to je jedna opasna krajnost u koju ne trebamo upadati, odnosno trebamo bdjeti i paziti da ne upadnemo u tu krajnost. Druga krajnost je potpuno odbacivati zakon i formu i misliti živjet ću po svom srcu, znam ja najbolje, ne treba meni ni crkva, ni svećenici, ni papa, ni biskupi, ja znam najbolje i onda sve nekako olako shvaćam i ne priznajem uopće Božji zakon. Isus nas poziva na jednu slobodu srca gdje ćemo živjeti zakon, ali u slobodi, ne robujući formi, birati dobro, činiti dobro u slobodi djece Božje. I u tom kontekstu mogli bi mi pojesti ovaj kruh što ga je u Starom Zavjetu jeo David, što je nešto nezamislivo, trgati klasje o subotu ili jesti kruh koji je samo bio za ove svećenike. Dakle, tu se radi o jednom kršenju forme, ali opet da se ne radi ništa loše, nego da osoba je povezana sa Bogom i da dubinski razumije bit i glavnu
misao i smisao zakona Božjega. Evo, sloboda djece Božje. Rekao bi Sveti Augustin, ljubi i čini što hoćeš. A ako ljubiš, onda to što činiš će biti ispravno, bit će u redu, bit će u duhu Božjeg zakona. Ne u duhu robovanja formi, nego stvarno u duhu življenja zakona ljubavi Božje. Svako ti dobro i budi slobodno, radosno dijete Božje i dopusti da Duh Sveti se još dublje nastani u tvom tijelu kao u hramu. Svako dobro.